Svijet nije savršen. Niti se nalazi na svom putu ka savršenstvu. Ne. Svijet je u svakom trenutku savršen. Sva mara djecevična se u sebi strati. Sva dojeća smrt. Svi smrtnici vječni život. Ne može niti jedan čovjek vidjeti koliko je onaj drugi prevario od svoga puta. Ne otvijeli se majici, neka pođu u jednu.